ima jedno svjetlo što na kraju svijeta samo name čeka. Sjajno plavo, pokatkad žarko zlatno, putokaz za izgubljene zvijezde, brodove i morske sirene. Ima jedna luč nasred oceana, stoljetna i postojana, vjenčana davninom opstanka i postanka. Otok dobrih nada. Svjetionik s kojega se vide sva mora, svi životi, svi prozori i sva vrata, sve patnje i sva bogatstva, svi sveci i svi razmetnici, sve što raste, leti i kroči, sva staračka lica i djetinje oči. Ima jedno svjetlo koje se gasi i pali, za kojim žude kapetani i mornari, sve usamljene žene i sve vode. Jedno mliječno, nepregledno more u kojem se prelamaju stvarnost, sanje, sutono, zore.